Tradicionalne jadranske igre se održavaju već šestu godinu za redom, a ove godine domaćin je bio Neum. U natjecanju su sudjelovale četiri ekipe iz Čitluka, Konjica, Sarajeva te Neuma, koji je na kraju i odnio pobjedu. Prepune tribine bodrile su naše natjecatelje u igrama koje su zahtijevale veliku koncentraciju, timski rad te fizičku spremnost. Jedna natjecateljska večer, evo vidimo finale jadranskih igara u Neumu po prvi put. Nadamo se da će sljedeće godine biti još više ekipa. Vidimo da je to uspješno večeras završilo, a radimo sve za naše goste, naše turiste, kako bi se u Neumu osjećali ugodnije. Dakle, manifestacija je zaista koju treba podržati i koju treba nastojati da postane tradicionalna, da se i naredne godine i sve ostale godine da se održava. Prva igra od ukupno njih sedam po imenu Morska alka, u kojoj su sudjelovali svi članovi ekipe, sastojala se od koplja kojim su natjecatelji trebali pogoditi krug s balonom i donijeti ga do ekipe. Najviše bodova išlo je ekipi koja je koplje zabola točno u sredinu. Druga je bila leteći vaterpolo koja je također bila timska, zatim strelčari u kojoj su muški članovi ekipe gađali strelicama, a cure su im dodavale iste. Zatim je išla mošarka sa sudjelovanjem svih članova, a zasigurno jedna od zanimljivijih bila je igra pršut. Igra ribarske kašete bila je dosta zanimljiva i neizvjesna do samoga kraja, koja je kao pretposljednja igra podigla napetost. Na koncu, igra koja je donijela pobjedu Neumu je potezanje konopa, gdje su muški članovi svih ekipa ostavili zadnju kap soja, te su u konačnom rezultatu odlučivale nijanse. Pobjednici idu na međunarodno natjecanje koje će se održati u rujnu u Rijeci. Još jedno novo iskustvo za naš tim, mali gradić, i drago nam je što smo uzeli naslov ovih jadranskih igara. Pa evo, želio bih se prvo zahvaliti divnoj publici, a to je većinom naša mladost, našeg kluba Jadrana iz Neuma Vaterpolskog, tako je. I nadam se da će nam što više i doći pratiti u Rijeku na međunarodno natjecanje. Cilj ovakvog natjecanja prije svega je zabava i timski rad, te su jadranske igre već ušle u tradiciju i postale jedna od zanimljivijih ljetnih manifestacija.